Vijeće ministara Bosne i Hercegovine većinom glasova utvrdilo je prijedlog zakona o sistemu državne pomoći u Bosni i Hercegovini, što je jedan od uvjeta eurointegracija naše zemlje. Zakon podrazumijeva osnivanje državnog tijela koje će kontrolirati i koordinirati usmjeravanje javnih sredstava u razvojne projekte uz fokusiran poticaj privredi i to u pravcu poboljšanja konkurentnosti zemlje i ravnomjernog razvoja svih krajeva Bosne i Hercegovine. Vijeće za kontrolu državne pomoći BiH bit će osnovano najkasnije 6 mjeseci nakon usvajanja zakona, a njegove nadležnosti će biti odobravanje programa državne pomoći prema svim privrednim subjektima koji se bave trgovinom ili proizvodnjom. Zakonom je propisana i dozvoljena državna pomoć koja ima socijalni karakter i dodjeljuje se pojedincima. Osim toga, regulisana je i državna pomoć u izuzetnim slučajevima kao što su, na primjer, pomoć za izvoznu promociju, učešće u međunarodnim sajmovima, državna pomoć malim i srednjim preduzećima, zaštiti životne sredine, istraživanjima i otvaranju novih radnih mjesta. Državne entitetske institucije Brčko distrikta, kantonalne, opštinske i gradske uprave sredstva će usmjeravati ka Vijeću za kontrolu državne pomoći, posredstvom kojega će državna pomoć biti usmjeravana privrednim subjektima. Vijeće ministara je između ostalog odlučilo ponovno imenovati Miru Đakolu za v.d. direktora Uprave za indirektno oporezivanje na period od 90 dana.